Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobro mi došli u još jednu demokraciju. Podsjećam, ponedjeljak je, evo, novi radni tjedan je pred nama i ja vjerujem kako ćemo i danas biti zajedno, ne samo danas, nego kroz ovaj cijeli tjedan i kroz ovaj cijeli mjesec lipanj. Naravno, evo, družeći se uz aktualne stvari koje se događaju u politici, u Republici Hrvatskoj, vjerujem da ćete i danas prokomentirati situaciju. Ono o čemu danas želimo razgovarati je priča koja ima naglasak na predsjednicu Republike Hrvatske, ali moramo prije no što evo, započnemo sa ovom cijelom pričom osvrnuti se na prošli tjedan, gdje smo dakle kroz tri dana radili jednu svojevrsnu anketu koju smo proslijedili dakle na određene adrese onih ljudi koji bi to trebali itekako čuti. Čuti razmišljanje hrvatskog naroda. Zato imamo ovu našu današnju emisiju, ne samo ovu današnju, nego sve ove emisije koje radimo, jer ovdje iznosite sve ono kako promišljate, koji su vaši stavovi, koje su vaše razmišljanja kada je politika u Hrvata u pitanju. Nerijetko ovdje se mogu čuti razočarenja, ovdje se čuje istina, ovdje se čuje sve ono što nije dobro i ono s čime se ne slažete, ali isto tako ne štedite riječi i kada treba nekoga pohvaliti. Nažalost, evo nešto u posljednje vrijeme, tome je rijetko da možemo o tome razgovarati, ali evo nadamo se kako će biti prilika sve više i više. Hvala vam lijepa dakle, za suradnju što se tiče pak proteklog tjedna. Uistinu ste bili vrlo aktivni. Očekujem naravno vašu aktivnost i dalje, jer vrlo je važno evo, progovarati na ovakav način, bez obzira što ponekad zaista se upitamo čemu i zašto sve to radimo, ako već neko drugi odlučuje onako kako je to unaprijed odlučio, bez toga i bez saznanja i onoga što narod želi. Danas želimo razgovarati o predsjednici. Prošloga tjedna ste čuli dakle, da je ponedjeljak ono dan koji se jako dugo očekuje. Naime, predsjednica je danas postavila svoje mjere i naglašava kako demografija je životno pitanje, pitanje opstanka hrvatskog naroda. Mi vas danas pitamo ima li zapravo predsjednica vašu podršku kada je to u pitanju. Moramo podsjetiti, predsjednica Republike predstavljala je nove mjere populacijske politike kada je riječ o životnom pitanju, pitanju opstanka Hrvatske kao države i kao naroda. Ona to čini nakon što je proteklih nekoliko tjedana o toj temi zatražila i zajedničku sjednicu vlade. Moramo se podsjetiti, premijer Andrej Plenković je to odbio. Podsjetimo, ured predsjednice tome prigodom ušao i u sukob sa predsjednikom sabora Gordanom Jandrokovićem. Ministrica za demografiju, pak Nada Murganić, izjavila je kako je korisna svaka dobronamjerna, kvalitetna mjera predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović koji su vezane uz demografsku politiku, istaknuši kako s nestrpljenjem očekuje ponedjeljak. I evo, došao je taj ponedjeljak, predsjednica je progovorila o tome. Ja sam sigurna evo kako ste zapravo sve to popratili i putem medija i da ćete nam se danas zapravo javiti i obratiti. Puno ste u prošlom tjednu spominjali također predsjednicu i čini nam se, to ste čak i u nekoliko komentara naglasili, kako je zapravo ona koja vas je nekako najmanje zapravo razočarala i kako ima vašu podršku. Je li tome tako? I da su evo sutra eventualno izbori predsjednički, bili ponovo zapravo vaš glas otišao predsjednici ukoliko je bio. U svakom slučaju imate onako sad jedan valjani period iza sebe, možete kvalitetno o tome porazgovarati, a želimo to čuti i na glas. Na 064 530 200 ovim trenucima otvorit ćemo naše telefone. Naravno, evo, kroz cijeli dan ćemo danas razgovarati o toj temi. Do 18:30 smo zajedno na 064 530 200. U potpunosti slobodna naša telefonska veza. Imamo prvog gledatelja na našoj današnjoj liniji. Dobar dan, dobro mi došli. Slušamo vas i tko je s nama na vezi. Čujemo li se? Dragun Osijek. Gospodine Dragun, dobar dan i dobro mi došli. Slušamo vas. Ovako. E, baš dobro došao. Znate što, ja u našu predsjednicu imam apsolutno povjerenje, ne 100%, nego 1000000%. Znate, smatram da je ona najsposobnija i da ima istankan osjeć za domoljublje i za domovinu Hrvatske i sve građane Hrvatske. A mnogi iz vrha
dakle, svih stranaka, dakle, i HDZ-a, i pogotovo SDP-a i ostalih, pod svugdje i pod svaku cijenu nastoje podmetati klipove i omalovažiti je. A ona gdje je god došla, izuzetno je prihvaćena i obljubljena ne samo od našeg naroda, nego i u službenim posjetama koje je, dakle, samo inicijativno poduzimala. Bilo je prvi napad na nju, vrlo ozbiljan, neodgovoran do kraja, kad je, dakle, sasvim ispravno postupila prilikom izbora novog američkog predsjednika da nekako ojača veze Hrvatske sa Sjedinjenim Američkim Državama i glavnim predstavnikom snaga ovoga pakta, vojnog pakta. Dakle, i onda je bilo tolikih zajedljivih komentara nepotrebni, a ti naši oporbeni, a i drugi političari su je podcjenjivali i pokušali smanjiti njen autoritet i ugled u narodu, međutim oni su polučili upravo obrnute efekte, jer ju je narod prihvatio, jer se ona brine o narodu, brine se o svojoj državi i njoj svaka čast. Sretna bi bila Hrvatska kad bi imala još bar desetak političara koji imaju takav domoljubni osjećaj i patriotsko osjećanje prema vlastitom narodu i prema vlastitoj državi. Predsjednici, želim svako dobro i želim da svaki potez koji povuče bude u skladu, dakle, sa interesima Hrvatske države i željama hrvatskog naroda. Sretno joj bilo. Hvala vam lijepo, gospodine Dragun. Zahvaljujem na vašem javljanju. Upisala sam ovdje i vašu podršku. Hvala vam puno. Ostanite i dalje s nama i saslušajmo ostale komentare naših gledatelja. Dobar dan, dobrodošli. Koga imamo na našoj telefonskoj vezi? Saznaćemo evo za nekoliko trenutaka, samo dok dođe do samog uključenja u naš studio. Ali evo koliko... Evo, imam saznanja, vrlo brzo smo ovdje na 064-530-200. Pridružite nam se, nije gužva, prema tome očekujemo evo i skori poziv u naše studio. Dobar dan, dobrodošli. Tko je s nama u ovim trenucima? Čujemo li se? Dobar dan, pozdrav iz Osijeka, Stjepan iz Presoblja. O, moje poštovanje, dobro mi došli, slušamo vas. Evo, pozdrav inteligenciji. Dragoj voditeljici, odmah je proglašavamo za bar ministricu, ako ma čak i predsjednicu, kao što je negdje prije čovjek predložio. Da. Drugo, ozbiljno, bez šale, gospođo Tatjana. Drugo, pozdravljam uredništvo Vinkovačke televizije, vašu režiju, sve branitelje širom domovine i svijeta, sve domoljube, pa neću biti isključiv nikako. A drugo, ovo za referendum predsjednicu, da, podržavam apsolutno, 100%, jedino što bi se ogradu metio ono za posjeta koji ne mijenja ni čud, ni dlaku, a to je gospodin, da ga nazovemo Vučić, i ono što je ga proglasila evropejcem, to nije Vučić, da, to nije onaj ekstremni, nego je sasma drugi. Jedino to je jedino što to mi se onda jer je to mi nikako nije štimalo. Nije igrat se i ti savjetnici njezini koji su to servirali, ako su, a jesu sigurno, znam da je tu Granić i to mi se nikako ne sviđa, to mi ne leži. Jer biti smo odmah smo vidjeli kak je napad i sve skupa od one strane koji nas neće pustiti nikada. Drugo, imao bi samo komentar ovo za, nisam uspio se ubaciti ono u Saboru što je bilo ono sa onim sa zastupnikom Stazićem. Aha. Ovoga,
Šta je trebao predsjedavajući, predsjednik sabora, Jandroković? Pa automatski je trebao metiti u program odbor za imunitet i skinuti mu imunitet. I to, jel, o čem se radi? To su ozbiljne stvari. Ne samo što kažu one mržnju, ne. Ja to iščitavam i drugi, mnogi mogu iščitati. To on poziva na dalju likvidaciju, na ubijanje, jer njemu... Da, to je bilo je zapravo vrlo ružno. Hvala vam lijepa na vašem javljanju. Bilo je vrlo ružno o tome slušati i govoriti. A ovo pak što se tiče predsjednice što ste govorili, sjećamo se evo tih dana kada smo to komentirali i zapravo su nekako svi komentari išli upravo evo, na ovakav način kako ste vi to sada prokomentirali. Hvala vam lijepa. Sljedeći gledatelj večer s nama na 064 530 200. Dobar dan, dobro mi došli. Slušamo vas. Dobar dan. Slušamo. Evo zovem opet iz Osijeka. Bome, Osijek danas aktivan, super. Ja opet ću reći da podržavam predsjednicu. Dobro. I sviđa mi se. Samo jedna stvar. Ona, koliko bi htjela, ona nema pravo, odnosno njoj su ta prava uskratili ovi Mesić i Josipović, koja su prisvojili sebi ta prava. I ona ne može više, zato ovaj Plenković se toliko duri, odnosno misli da je neko i nešto, kad neće s njom surađivati. On se pravi iznad nje, ali je predsjednik je glava države. Kako to on to ne shvaća? Predsjednik Tuđman je imao puno više prava, i vladao sa svime, jel? Ali dobro, neke stvari treba mijenjati. Ali naša predsjednica je izgubila puno prava koja je trebala zadržati. I ona se mora miješati u sve. U sve pore života, odnosno upravljanja. Prema tome, naš gospodin Plenković bi se trebao spustiti na zemlju. I znate da je on drugi iza nje. A ne prvi. Toliko. Evo, hvala vam lijepa. Zahvaljujem na komentaru. Poslušajmo što sljedeći gledatelji misle o cijeloj toj priči. Slušamo vas. Dobar dan, dobrodošli. Još jednom, naravno, pozdrav u Osijeka. Tko je s nama? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan vam želim. Okolica Karlovca. Lijepi pozdrav u okolicu Karlovca. Slušamo vas. Pozdrav vama i režim. Hvala vam. Što se tiče predsjednice, moju podršku ima, ali bilo bi mi drago da i premijer Plenković isto tako misli kao i ja. Puno pozdrava vama i našoj vinkovačkoj obitelji. Doviđenja. Hvala vam lijepa. Evo, zahvaljujem, svi pozivi do sada idu u korist podrške našoj predsjednici. Dakle, što mislite o predsjednici? Imamo sada jedan vremenski odmak i možemo dakle pogledati što se sve činilo. I mogli ste do sada zapravo steći već određeni sud o njenom djelovanju i radu. Što mislite o njenom djelovanju? Što mislite o predsjednici kao takvoj? I je li i dalje ima zapravo vašu podršku? Želimo danas čuti na 064 530 200. Dobar dan, dobrodošli. Telefone u ruke, gužva nije. Halo? Sada. Čujemo se. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Osijeka. Lijepi pozdrav Osijeku danas još jednom. Predsjednica ima najveću moju podršku. Dobro. Vjerujem i svih mojih poznatih, rodbine i tako to. Najveću. Dakle, toliko za danas. Hvala vam lijepa. Evo još jednom pozdrav lijepi u Osijek. Hvala vam puno. Danas Osjećani izuzetno aktivni na samom početku naše današnje emisije. Gledatelji s nama u studiju. Sve ostale telefonske veze su potpuno slobodno ovim trenucima. Pridružite nam se. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Slušamo vas. Od kud mi se javljate? Zovem iz Zagreba i malo sam zbunjena jer sam mislila da sam direktno u eteru. Zovem iz Zagreba i želim, zapravo zovem vas prvi puta. Hvala vam. Jer sam vas zapravo otkrila tek prije jedno 10 dana. Pogledala sam nekoliko emisija koje su me oduševile. Hvala vam. I eto, htjela bi dati i svoje mišljenje, ako je to moguće. Slušamo. Imam 64 godine, znači 18 sam prošla.
Pa pozitivno je moje mišljenje i želim ga zaista izraziti u punoj podršci. Uh-huh. Od prvog momenta ovoga, od kada je gospođa Grabar-Kitarović izabrana, uh-huh. Uvodnog govora u kojem je rekla da vjeruje da ćemo biti najbogatija zemlja u Europi i da mi to možemo. Ona je to rekla na temeljem toga što naša zemlja je i što ima i zapravo kakve ljude ima, a sada na svima nama je bilo da tu njenu poruku primimo u srce i da zapravo ju počnemo živjeti, da upravo to što je rekla da. Vi ste mi u programu, slušam ja i dalje. Znači, upravo to što je najavila, mi svi da smo ušli u tu energiju, mi bi s puno ljubavi i podrške, kao što vidimo da mnogo naših građana na svojim mikrorazinama ostvaruju upravo takve rezultate. Da ne možemo biti dobri, da ne možemo biti najbolji, jako velika odgovornost je na garnituri koja je bila i koja je sada na vlasti. Zato je naprosto narod se ne sluša, potrebe naroda uopće ih ne interesiraju, oni se stalno bave samima sobom i stalno nam kroz neke veleumne forme daju na znanje da je politika nešto nadnaravno, da to mogu voditi samo super ljudi, a mi obični ljudi da tu uopće niti možemo razumjeti, niti možemo bilo čime doprinijeti. To nikako nije točno, jer jako puno dobromislećih ljudi je među nama, jako puno dobrih rješenja ljudi iskomuniciraju, ali naravno nemaju priliku da uopće to dođe u javnost. Što se tiče predsjednice, evo, baš sam napisala jedan komentar RTL-u u njihovoj ovoj zadnjoj emisiji zvanoj Koli i Plenki, Potraga, jel, koja je bila u četvrtak ili petak, nije bitno. Strahovito me zasmetalo. Da, ja sam nekako stekla dojam da će se sad raspravljati o dvoje jednako važećih ljudi, međutim, nijedan pozitivan komentar oni nisu pustili na račun gospođe Grabar-Kitarović, dok recimo za Plenkovića su imali nekoliko opaski, ali koje su bile vrlo neutralne. I svi ju komentiraju vrlo negativno, što po meni je pokazatelj da ona jako puno toga radi jako dobro. Mm-hmm. I naprosto oni to proglašavaju populizmom, proglašavaju ulaženjem u neke domene koje nisu u njenoj ovlasti, a ja mislim da u ovlasti svakog čovjeka, stanovnika ove prekrasne zemlje je sve u domeni ako je u službi dobra, ako je u službi suosjećanja, ako je u službi dobre namjere prema svakome s kim surađujemo i ako uvijek imamo osjećaj povezanosti, dobronamjernosti za svakog čovjeka prema kome bilo koja aktivnost ide, a ne da se nadmećemo i puste forme zadovoljavamo kad govore javni prostor nije prikladan za takve razgovore. To su gluposti. Ti razgovori uopće nisu prešli granice ukusnog. To je samo rečena istina da nešto ne valja. Mm-hmm. Ja se potpuno slažem kada vi zaustavljate ljude koji govore protiv nekoga. Svako od nas ima pravo na svoje vlastito mišljenje. Ali kad bi svakom bilo u srcu da nam bude dobro, a ne da imamo nekakve ljude ispred sebe za koje smatramo da su vrijedni poštovanja samim tim što su na tim pozicijama i da ne moramo o njima imati vlastito mišljenje. E to je recimo greška mnogih ljudi koje sam
čula unazad ove dvije emisije kada je bila tema kome bi dali svoj glas. Znači, ljudi doživljavaju HDZ kao tijelo samo misleće. Ne spoznaju da je HDZ zapravo grupacija ljudi koji su HDZ kao brend naslijedili iz doba Tuđmana. Ja vjerujem da je gospodin Tuđman sada, ovog momenta, živ, da mnogima koji su sada vodeće ličnosti u HDZ-u ne bi bilo dozvoljeno ni da budu članovi. Međutim, to ljudi kojima je koji povezuju HDZ sa Slobodnom Hrvatskom naprosto nije jasno. Evo, hvala vam lijepa. Veseli me ovaj vaš prvi komentar, ovo vaše prvo javljanje u našu demokraciju. Drago mi da ste nas otkrili, kako kažete. Evo, zahvaljujem na komentaru. Budite i dalje s nama i dalje nas slušajte. Veselim se evo svakom novom našem članu ove naše velike vinkovačke obitelji, kako mi to volimo iz milja zvati. Dobrodošli još jednom, a mi idemo dalje s našom današnjom emisijom. Gledatelj je već s nama na 064 530 200. Gužva nije u ovim trenucima, pridružite nam se, želimo čuti vaše promišljanje. Evo i gospođa malo prije rekla, dakle, nemojte smatrati da je politika samo za nekakve velike, mudre, super pametne ljude ili ne znam kako već smo to nazvali. I ajmo natjerati te političare da konačno počnu, uistinu počnu slušati hrvatski narod. I sve ono kako mi doživljavamo svaku političku situaciju koja nam se, evo, koliko god smo ovdje zajedno, dakle, 5 godina smo kroz ovu emisiju zajedno, ali mi smo valjda svaku takvu kritičnu situaciju ovdje prokomentirali. Nerijetki broj puta zaista mislim kako smo puno toga učinili i kako smo pomaknuli neke stvari. 064 530 200 telefonska veza potpuno slobodna u ovim trenucima, nitko nije s nama. Ono o čemu danas razgovaramo je vaše promišljanje o predsjednici, odnosno imali vašu podršku i hoće li tome biti i dalje tako. Dakle, jedan presjek vašeg promišljanja i načina koji razmišljate o predsjednici. Za nekoliko trenutaka imamo i gledatelja na našoj telefonskoj vezi. Zašto danas razgovaramo o tome? Kao što i sami znate, danas je predsjednica, dakle, predstavila svoje mjere vezane uz demografiju. Sigurno sam kako ste sve to popratili. Naravno, mi ćemo još malo prokomentirati to sve skupa kroz ovu našu današnju emisiju. Ali najprije gledatelji koji su s nama, slušamo vas. Dobar dan i dobrodošli. Halo, čujemo li se? Dobar dan. Dobar dan, Branko, slušamo vas. Čujemo se. Branko, nisam vas čula, nemojte se ljutiti. Molim vas, ponovite ako ste još s nama ovdje. Jesam, jesam. Naša predsjednica ima, ako moguće, i 5 mandata podrška. Aha. Evo, hvala vam lijepa, Branko, što ste i danas s nama. Danas nešto vas otežano čuje. Moguće zaista da su evo neke veze u pitanju, ali uspjeli smo to čuti. Lijepi vam pozdrav, šaljem u Grabar i ostanite i dalje uz nas. Sljedećem gledatelju ćemo se odmah pridružiti, a vama informacija. Vremena imamo, a telefonska veza je potpuno slobodna. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Tatjana. Lijepi pozdrav. Evo ovako, slušao sam danas predsjednicu. Dobro. I podržavam sve njene mjere, naročito ono reforma pravosuđa, reforma poreska i uprave. To je ključna stvar za demografsku obnovu. A sada bih htio još nešto komentirati. Gledao sam danas emisiju Oporbeni zarez. Slušam. U njej je bio Bernardić i diskusija je bila o ovoj građanskoj inicijativi koja je se sad dogodila ovih zadnjih vremena. Dobro. I naziva recimo tu građansku inicijativu kao neke homofobe, kao neke fašiste, ovo ono. Šta sam teo kazati, i on ne shvaća da cijelu Europu s tim proziva da su fašisti. Jer recimo jedna Engleska, Francuska, Njemačka uopće nemaju manjinske zastupnike u svojim parlamentima jer su i oni svi fašisti. Jer taj Bernardić uopće shvata šta on govori. Ja ne znam, meni se polako čini da je on bolestan. Jer ovako...
Ilija, moj dragi, to ono, kako možemo mi svakako razmišljati na ovaj ili onaj način. Evo, očekivala sam da ćemo to prokomentirati na, ajmo jedan reći, jedan normalan, kulturan, civilizirani način kroz ovu emisiju. Da, puno smo razgovarali o ovoj temi, zaista jesmo, puno vremena posvetili tome. I prije i poslije, i sigurno sam kako će još biti prilike porazgovarati upravo na temu svega onoga što se događalo pri prikupljanju potpisa. Kako tko doživljava cijelu tu priču? I to smo čuli. Čuli smo raznorazne izjave i evo, nekako nam je valjda postalo potpuno normalno. Ne razmišljamo svi jednako. To se dakle, već pokazalo dakle, i pri samom prikupljanju potpisa, gdje su se evo, pokazali i određeni problemi od grada do grada, dakle, gdje su već u startu bilo hrpa toga, nekakvih nepravilnosti koje su se događale. A sada, što političari misle o svemu tome? Što je SDP-ovci? Što konkretno Bernardić misli? Njegovo je pravo to iznijeti. Mi to možemo slušati, povjerovati u to, vjerovati ili evo, sve to skupa izbaciti iz svojih misli. Zato smo ovdje. Hvala vam lijepa što ste se javili. Ja vas od srca pozdravljam. Želimo čuti vaše komentare dalje na 064-530-200. Želimo čuti ono kako vi promišljate kada je predsjednica u pitanju. U proteklom tjednu puno ste se puta dotaknuli. Bili ste na neki način prilično, a mogu reći i jednu ruku i ljuti što je dolazilo do određenih trzavica između nje i premijera. Puno ste to čak i potencirali u svojim komentarima. I kada to nije bila izravno tema, jer evo vam tu neke stvari zaista nisu bile jasne, pa ste to onako naglas prokomentirali i treba tome biti tako. Danas je situacija tako kako jeste. Predsjednica je iznijela evo, prijedloge svojih mjera. Što vi o tome mislite? Želimo vas čuti. Želimo čuti zapravo ima li predsjednica vašu podršku. Ukoliko ste joj dakle, na prošlim izborima dali svoj glas, smatrate li je li to sve skupa opravdala i hoćete li zapravo ponovno dati vaše povjerenje. Imamo gledatelje na vezi. Za koji trenutak ćemo se uključiti? Želimo vas čuti. Idemo malo ubrzati priču. Želimo vas čuti što više. Dakle, kako je vaše opće mišljenje zapravo o predsjednici Republike? Slušamo vas. Dobar dan i dobrodošli. Dobar vam dan. Dobar dan vam želim. Ovdje Južna Hrvatska, Ivan iz Splita. Ivane, dobro mi došli u Demokraciju. Od srca vas pozdravljam, pozdrav Splitu i slušamo komentar današnji. Pozdrav svih branitelja, ma gdje bili. Hvala vam lijepa na tome. Evo ovako, gospođo draga. Ja podržavam predsjednicu, to je heroina naša. Najljepša je, najzgodnija i najpametnija je, ali ima tu hipotetski pitanja. Zamislite da ja vama rečem, vi ste lijepi ste na televiziji, bili se vi udali za me, ja postavljam stalno vama pitanje, a vi imate muža Marka, ne znam, Antu nekoga. Pra tome, ne treba nama rješenje, ima više rješenja kako riješiti probleme. Mm-hmm. Ali ne treba nama pitanje gdje se ne može dobiti odgovor. Jer ona ne mere utjecati na to. Ona ne mere utjecati na demografsku politiku. Mm-hmm. A ona stalno to postavlja. A ja ću vam kada kako na prirodan način. Treba... 2012. godine u selu Vrgorcu nestalo je električne energije. Halo Splite, negdje ste mi se izgubili u svemu ovome. Ajde, pokušat ćemo vas ponovno dobiti. Na 064-530-200 imamo sljedećeg sugovornika. Pokušat ćemo stupiti u kontakt sa evo, našim Ivanom. A do tada čini mi se gospođa Marija kako je s nama. Hvala Isus i Marija na telefonu. Marija iz Zagreba. Dobro mi došli. Hvala vam lijepo, lijepo vas pozdravljam. Vinkovačku televiziju, vas hvala kao voditeljicu i pravu osobu, sposobnu osobu. Ja i moji stotinjak zagorskih domoljuba dajemo apsolutno prednost i podršku našoj najpametnijoj i najljepšoj predsjednici cijeloga svijeta. A to što zlonamjernici govore, nemaju dovoljno ovoga prosvjećenja kao što ima ona. Ona je ta koja
narod skuplja, koja brani i štiti nacionalni interes, koja ne gleda čovjeka niti kroz vjeru, nego samo gleda ga kroz Božju, po Božoj pomoći, gleda ga kao čovjeka kome treba izaći u susret. Ona ne bježi od svoga naroda koji je birao, a ljudi koji su primitivnog karaktera, tome se podsmjehuju kao to je družit se sa ljudima. Pa ona je daleko najpozitivnija osoba, najpozitivnija političarka uz pokojnog predsjednika. Ja bih rekla da ga je čak i prestigla. Ona voli svoj narod i narod voli nju. Ja sa mojim stotinu istomišljenika dajemo je podršku, dajemo podršku našim generalima. Dajemo gospodinu Štiru, dajemo gospodinu Kovaču, dragi Krpini, doktoru Šaleju i tako dalje i tako dalje. I svim našim braniteljima koji su oslobodili svoju zemljicu, koji su svaku grudu natopili svojom krvlju, a naročito naš uvaženi, veličanstveni gospodin Thompson. Neka Bog poživi našu predsjednicu da do kraja, da bude imala do kraja mandat dok god ga može imati. Neka Bog poživi sve dobre ljude koji su činili dobro za hrvatski narod i hrvatski narode. Čujemo našu valutu, ne dajmo ju nikomu ni za šta, komu se to ne bude sviđalo, ne treba mu se sviđati. Mi imamo našu vojsku, imamo našu valutu, imamo izuzetno puno poštenih i pametnih ljudi izvan domovine i u domovini. Srdačan vam pozdrav domovini vjerna i dobrim ljudima za dom spremna. Gospođo Marija, hvala vam lijepa na vašem javljanju danas u našoj demokraciji. Evo, svi gledatelji do sada koji su se javili izrazili su podršku našoj predsjednici. Predsjednica je zajedno sa svojim savjetnicima predstavila svoje mjere demografske politike. Riječ je o životnom pitanju, pitanju opstanka hrvatskih, hrvatskog naroda, rekla je na samom početku predstavljena i rekla je kako već u svom izbornom programu najavila borbu za demografsku revitalizaciju Hrvatske. Demografija je, po riječima predsjednica, bitna i za ekonomiju, a i za sigurnosnu situaciju u budućnosti. Ostati ravnodušnim na demografsku situaciju značilo bi u krajnjoj liniji odustati od naše budućnosti, istaknula je predsjednica. Također je napomenula kako ove mjere nisu trošak, već ulaganje u budućnost i budućih generacija. Ovaj prijedlog sadrži niz mjera od kojih se mnoge trebaju provoditi odmah, a neke od njih se moraju provoditi u fazama. Mjere se oslanjaju na državne institucije i potrebno ih je uklopiti u proračunske projekcije. Katastrofalna demografska situacija će dovesti do gubitka 1.100.000 stanovnika u daljnoj budućnosti. Projekcije stanovništva također pokazuju kako je poseban problem izražen među mladim osobama. Veliki prostor Hrvatskoj su ostali bez stanovnika koji bi mogli pokrenuti razvoj. Povećat će se broj mrtvih naselja sa starim stanovništvom ili bez stanovništva. Hrvatska ima problem sa pravim egzodusom stanovništva, pogotovo onog mladog stanovništva. Odlaze cijele obitelji, pogotovo mlade osobe. Upozorila je predsjednica i napomenula kako država i nema službenih statističkih podataka o tome koliko je ljudi zapravo otišlo iz Hrvatske. Samo u prošloj godini, po podacima, Hrvatsku je napustilo 80.000 radno sposobnih mladih osoba. Kolinda Grabar-Kitarović je nabrojila i razne razloge zbog kojih građani odlaze živjeti van Hrvatske. Među njima su i zapošljavanje po podobnosti, pravosudni sustav, obrazovni sustav, očekivanje od ljudi kako je život negdje bolji a priori. Ono što je posebno bitno naglasiti kada je riječ o nizu elemenata, kaže, nadam se neke buduće razvojne strategije. Stoga ovaj prijedlog postavlja okvire ne samo kvantitativnih mjera povećanja stanovnika, već i kvalitativnije mjere koje imaju za cilj poboljšanje ljudskih i materijalnih resursa. Predstavila je prvu grupu mjere za gospodarske mjere, a mi ćemo prvo pogledati kako nam je stanje sa našim telefonima. Trenutno nema dolaznih poziva, dakle veze su potpuno
potpuno slobodne ovim trenucima. Želimo vas čuti, prije svega, dakle, vaše promišljanje o predsjednici. Prošloga tjedna ste itekako spominjali predsjednicu, jer je tu došlo do nekih određenih sukoba sa premijerom Andrejom Plenkovićem. Kako ste to komentirali? To ste onako često i potencirali u vašim komentarima, bez obzira što to čak i nije bila tema, ali ste evo to voljeli istaknuti i naglašavali ste o tome. Dakle, neko je rekao kako će i u budućnosti dati svoj glas predsjednici. Bilo je čak vrlo, vrlo malo onih koji nisu zadovoljni njenim radom, a ajmo to danas nekako uokviriti pa čuti vaše promišljanje o predsjednici, s obzirom da sad zaista to možemo učiniti sa jednim vremenskim odmakom. Za koji trenutak gledatelji s nama na vezi, ostale veze su potpuno slobodne, svi ste dobrodošli, vremena i itekako imamo kako bismo danas čuli na koji način i kako promišljate kada je predsjednica Republike u pitanju. 064 530 200, sve telefonske veze su otvorene ovim trenucima, a koga pozdravljam u našoj današnjoj demokraciji, kome ću zaželjeti dobar dan. Halo, čujemo li se? Dobar dan. Dobar dan vam želim. Zovem se Vuke. Lijepi pozdrav, tko je s nama? Lijepi vam pozdrav, podržavam predsjednicu 100%. Dobro. Lijepi pozdrav gospođi u Zagreb, Mariji, i gospodinu Milanu i svima ostalima. Evo, hvala vam lijepa na ovom javljenju. Pozdrav u Vuku. U Osijek. Hvala vam puno na vašem javljanju u našu demokraciju. Idemo odmah na 064 530 200. Sljedeći gledatelj je s nama u našoj emisiji. Slijedi skoro uključenje. Veze su potpuno slobodne i prazne. Kada je predsjednica u pitanju, želimo čuti vaše komentare. Davno smo razgovarali o tome. Bilo je tu trenutaka kada ste evo neke stvari zaista i zamjerali. Ali puno, puno više moram priznati onih koje ste odobravali. Kakva je situacija trenutno? Imali tu kakvih promjena, želimo čuti od vas na 064 530 200. Dobar dan, dobro mi došli, slušamo vas. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan vam želim. Ovdje zovem iz Pleternice. Lijepi pozdrav u Pleternicu, slušam vas. Samo za našu predsjednicu. Dobro. Evo, pribilježila sam ovdje vaš glas, vašu podršku zapravo predsjednici. Hvala vam puno, lijepi pozdrav u Pleternicu. Dobro vas je čuti iz svih krajeva Lijepe naše, zaista je tome. Evo, prošloga tjedna stvarno cijela Hrvatska, čini mi se, je bila nekako na telefonskoj vezi i tome se veselim. Puno je bilo onih koji su se po prvi puta javili. Evo i danas smo imali priliku čuti također evo, novi glas u našem eteru, pa evo neka to tako bude i dalje. Na 064 530 200 veza otvorena za koji trenutak je gledatelj s nama ili pak možda gledateljica, od koje ćemo čuti kako je promišljanje o predsjednici Republike. 064 530 200 veza potpuno otvorena, gužva nema, tako ukoliko imate potrebu nešto progovoriti i istaknuti svoju podršku ili pak ne, nazovite nas, recite to naglas, jer zaista se hrvatski narod itekako mora slušati. Moramo ih naučiti zapravo, evo, ako dosad političari nisu to shvatili, onda ćemo mi onako mic po mic, evo, preodgajati i dovoditi u red neke stvari. 064 530 200, dobar dan, dobrodošlicu, ćemo vrlo brzo poželjeti sljedećem gledatelju koji je sada s nama, vi svi ostali nam se pridružite, naravno. Čujemo li se? Halo? Moramo se malo strpiti. Za koji trenutak ćemo biti na vezi? Evo samo malo strpljenja. Halo, čujemo li se sada? E, čujemo. Dobar dan vam želim, dobrodošli. Dobar dan, Milan Božičević iz Tenja. Lijepi pozdrav u Tenju. Gospodine Milane, slušamo vas. Umirovljeni hrvatski branitelj. Moje poštovanje. Sve glasove dajem našoj Kolindi. Kad se ne bude kandidirala, ja neću dati glas drugom nikom. A imam ja tu mojih bivših prijatelja jako puno, koji siguran sam nisu za nju glasali, niti će glasati. Oni, recimo sad, kad su naši igrali nogomet, oni navijaju za naše protivnike. Oni neće navijati za Hrvata i za Hrvatsku. Nema šanse. Oni nisu nikad vidjeli Vinkovačke jeseni uživo, Đakovačke vezove,
ljeto Valpovačko, Brođance, olimpijadu i take stvari, to njih ne zanima. Evo, mi svake godine imamo pokladno jahanje, ja sam sudionik i učesnik svakog pokladnog jahanja. Oni ne izađu na ulicu da vide Hrvate kako su lijepo spremljeni i kako su Lipičanci uredno održavani. To njih ne privlači i ne zanima. Oni još uvijek navijaju za Karadžića, Mladića i te svoje adute. Kažu da su oni legende. Da. Da, pa sigurno sam, evo, da nije lako tu cijelu priču gledati, pratiti, slušati od onih koji žive u Hrvatskoj, a evo, ne pokazuju zapravo nikako poštovanje prema svemu tome. Da, piju hrvatsku vodu, troše hrvatske kune, a u nabavku idu dva puta mjesečno preko u Bogojevo i odande donose namirnice. Neće u Hrvatskoj ni da kupe. Da, evo, to su neke stvari o kojima smo mi puno puta razgovarali kroz našu demokraciju i o svim pravima nacionalnih manjina, posebnice evo o pravima pripadnicima srpske nacionalne manjine, na koji način se pojedinci odnose, ali naravno ne možemo to sve trpati u isti koš, kao što smo rekli, jer puno puta zaista smo imali priliku i čuti što evo osobno javljanja i onako zaista neka svjedočenja koja zaista idu prilog u tome kako je divno živjeti ovdje sa hrvatskim narodom, do onih evo nekih drugih pak sličnih ovom vašem današnjem izlaganju. Ja sam 1991. godine, 30. svibnja, Dan državnosti, vješao hrvatsku zastavu. Ulica ide iz centra prema našem kraju, vamo ima jedno dječje igralište. I oni su gledali gdje ja vješam i jednog su poslali da kaže kako ja mogu ustašku zastavu objesiti na srpsku banderu. E, rekao, nek te oni što su te poslali, nek dođu, oni skini, tako imaju petlju. Ja ih čekam tu, ali nisu dolazili. Evo, to su ti neki slučajevi koje, moram priznati, onako čovjeku bude žao i dignu se živci, ali kao što sam rekla, ne možemo to sve onako stavljati u isti koš, jer ima divnih ljudi koji itekako znaju poštovati zemlju po kojoj hodaju i zemlju u kojoj žive, dišu. Da. Hrane se, rade, sve skupa, ali kažem, evo, nažalost, uvijek ima ovakvih ekstremnih slučajeva od kojih čovjek jednostavno zaista može onako dignuti mu se tlak i to je to. Hvala vam što ste evo danas bili s nama, zahvaljujem. Lijepi pozdrav u Tenju. Veselim se sljedećem vašem javljanju. Ovdje sam pribilježila vaše glase za predsjednicu, a mi ćemo ići odmah dalje na 064 530 200. Dobar dan i dobro mi došli. Halo, čujemo li se? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas, ko je s nama? Vladimir iz Zagreba. Iz Zagreba je poziv. Lijepi vam pozdrav šaljem. E, hvala na pozdravu. Slušam. Hvala također pozdrav svima vama, pogotovo vama. Hvala vam. Glas koji dajem, to je za predsjednicu i samo mi je žao što naša predsjednica nema oblasti koje je imao pokojni Josip Broz Tito. Mm-hmm. Jer da ona ima te ovlasti, onda svi ovi ispod nje bi trebali se ponašati onak kako ona veli i koja je gazda u državi. Htio bi vidjeti Plenkovića što bi on rekao da mu je Josip Broz predsjednik, pa da izbije dogovor i razgovor sa predsjednikom države. Ne? Mm-hmm. Evo, puno vam hvala. Hvala vam. I do slušanja. Hvala vam najljepše na vašem javljanju. Evo, veselim se svakom novom javljanju u našu demokraciju. Mi ćemo napraviti kratak predah. Vrijeme nam je za reklame. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Onda vas apsolutno želim čuti u što većem broju iz svih krajeva Lijepe naše. Što mislite o predsjednici i sve što se tiče, naravno, te teme. Idemo dalje. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Posjetite novo otvoreni salon namještaja Interijeri Salopek. Izrađujemo namještaj po mjeri i obavljamo uslugu selidbe, montaže i demontaže. Neka vaš izbor budu Interijeri Salopek Vinkovci.
Lijepi pozdrav svima onima koji su se tek sada uključili u našu demokraciju. Ono o čemu danas razgovaramo i ono što nam je u fokusu emisije je predsjednica, odnosno ima li predsjednica vašu podršku. Naime, zašto danas o tome? Evo, kroz proteklo vrijeme, dakle samo ukratko, proteklo vrijeme ste često spominjali predsjednicu i zapravo je nekakve i nekakva moguća neslaganja koja su onako izašla u javnost kada su ona i premijer Andrej Plenković u pitanju. Predsjednica je danas predstavila neke nove mjere koje je najavljivala, dakle, u proteklom tjednu, pa između ostalog i gospodarske mjere. Idemo mi prvo pogledati imamo li koga na našoj telefonskoj vezi. U ovim trenucima imamo tako, pa ćemo onda evo cijelu ovu priču ostaviti, dakle, iščitavanje svega onoga što se danas događalo, ali sigurno sam kako ćete vi to prokomentirati. Naravno, vaša je prednost, pa želimo čuti ima li zapravo predsjednica vašu podršku. 064-530-200, otvorena veza do 18 sati i 30 minuta. Dobar dan i dobrodošli. Halo, čujemo li se? Dobar dan. Dobar dan, lijepi pozdrav. Slušamo vas. Pa evo, što tiče podrške predsjednici, naravno da imamo podršku, da ima od nas podršku. Dobro. Međutim, kao i svi oni koji bi isto tako željeli dobro Hrvatskoj. Mm-hmm. Međutim, deklarativno reći nešto nije dovoljno. Treba reći na koji način će se rješavati ti problemi. Šta treba poduzeti? Reforma jedna, druga, treća, sve je to lako i lijepo reći, ali kako to učiniti? I što treba raditi u tim reformama? Mm-hmm. Evo, mislim da su to one konkretne stvari, svaka čast, mislim se sve u redu, ali mislim da bi trebala zajedno sa vladom, njih dvoje zajedno djelovati mm-hmm. i naći rješenja konkretna. Evo da, hvala vam lijepa. Moram priznati, evo slažem se oko ovog zajedništva, tako bi to nekako trebalo biti. Hvala vam puno, lijepi pozdrav vama. Mi ćemo ići odmah dalje na 064-530-200. Upisala sam ovdje i vašu podršku predsjednici. Dakle, svi koji ste se do sada javili zapravo imaju, odnosno dajete podršku našoj predsjednici. Tko je s nama na 064-530-200? Dobar dan i dobrodošli, slušamo vas. Halo, čujemo li se? Vrlo brzo će uslijediti i uključenje u studiju. Moramo stvarno samo evo, malo strpljenja na samom početku. Nije sada gužva, pa evo možete nam se pridružiti. Za koji trenutak će evo, proraditi i profunkcionirati ova situacija? Dok se dođe k nama u studio. Dobar dan, dobrodošli. Da, halo, dobar dan. Vukoja Milan iz Nove Rače. Ne podržavam predsjednicu. Hvala. Evo, prvo nepodržavanje predsjednici. Hvala vam lijepa na vašem javljanju. Brzo ste mi otišli. Htjela sam još pokoj prozboriti s vama, ali no dobro, ostanite i dalje. Sljedeći gledatelj je s nama, pa ćemo saslušati nove komentare na 064-530-200. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Slušamo vas. Pa ja podržavam našu prijateljicu. Ona je svjesna kako mi živimo teško u Hrvatskoj. Uh-huh. A pojedini žive na velikoj nogi. Uh-huh. Ja ju podržavam i ona je zbilja super. Ali drugi bi se trebali malo pogledati na nju i promisliti kako ona govori, kako ona sve tumači, ali šta kad nema ona ovlasti. To je, jedino to je ovoga šteta. Trebala bi malo više ovlasti imati pa gledati na onu sirotinju koje zbilja nemaju. A ima njih koji imaju posla, neću raditi, dobivaju dobre socijalke, to bi naša vlada trebala skresati i to bi onda drugačije bilo. Ja vjerujem da predsjednica ima moć da bi ona to napravila. Hvala vam lijepa. Hvala vama na javljanju. Ja pribilježila sam ovdje i vaš glas. 064-530-200. Telefonska veza slobodna. Samo nam je evo jedna zauzeta. To je gledatelj koji je sada s nama. Ostale veze su slobodne. Slušamo vas. Pozdrav domovine i gospođe Tatjane. Koja je tema? Lijepi vam pozdrav šaljem. Evo danas razgovaramo o predsjednici. Ima li zapravo predsjednica vašu podršku? Pa slušajte, predsjednica jedna vrijedi. Onda bi svi, ovo je drugo sve, oni iz Kumrovačke škole. Mislim,
imaju čak oko sebe u Kumrovačke škole, a da ne govorimo od vlade. I smatram da je to suvišna diskusija o predsjednici govoriti. Ona je jedino cviće. Cviće Hrvatske države, ne? I ove priče, kakva je predsjednica, šta je predsjednica, to su obično spinovi. Ili kaže likovi koji to proturuju. Drugi nemaju pametni stvari da nešto naprave u ekonomiji ni politici. I zato ne bi mnogo tu mudrova, nego se to radi sa trećim stvarima. Treba platiti ratnu odštetu, procesirati ratne zločince i procesirati Mesića. Dok se ovo ne procesira, Hrvatska država ne može ići naprijed. Znamo šta radi u Hagu. I to je moje mišljenje i pozdrav domovine. Hvala vam najljepša. Evo, lijepi vam pozdrav. Šaljem iz našeg studija na 064 530 200. Idemo sljedećem gledatelju. Slijedi nam uključenje. Čujemo li se? Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Lijepi pozdrav. Dobar dan, živo Tatjana. Ovdje je Ivan iz Kanfanara. Lijepi pozdrav, Ivane. Dobro mi došli. Slušam vas. Ja srce mi ono, samo kad čujem predsjednično ime, to me ono uzbudi. I sigurno da ja podržavam našu predsjednicu. To je jedina svjetla točka naše politike, naših političara. Ovi drugi nisu ni do koljena. Kada govorimo o temu, o njenim ovlastima, pa mislim to se zna, ne, da je imala ona ovlasti koje je imao predsjednik Tuđman, mi bismo bili daleko najbolja, već bismo bili daleko najbolja zemlja u Europi. Ali normalno moramo pasati tu kalvariju i sve to da izađemo iz te sve, iz tih svih problema i svih koji su se žele nju da nekako je na škode. Ono, svi mediji su davali punu podršku, stavimo reći Mesiću i ovim drugima, a oni su rekli da oni samo žele biti fikus. A ona ne želi biti fikus, ona želi biti prva predsjednica koja može nešto napraviti za Hrvatsku državu i koja je u stanju napraviti to. Tako da i najviše glasova je dobila. Mislim, neka se javi jedan koji političar koji je dobio glasove i podršku hrvatskog naroda kao će je ona dobila. A uzeli su njoj ovlasti, mislim, po izbornom zakonu. Ja se nadam da izborni zakon mora jedno vrijeme doći do toga da se da onaj koji ima najveće povjerenje iz hrvatskog naroda, da onaj ima pravo reći. I mislim da gospodin Plenković bi morao slušati i uvažiti ove glasove koje je gospođa predsjednica dobila. Ona obilazi sav hrvatski narod, svagdje se gre po svojoj Hrvatskoj i želi kontakt sa svim hrvatskim narodom u cijeloj našoj lijepoj domovini. Želi povezati taj narod, želi ga uputiti u pravi put mu dati. A mi tako prema njoj. Ona je jedan biser hrvatskog naroda. I mislim da mi nemamo nju, da bi on bili daleko u gorem stanju i tako ipak nas drži ono, povezane i nadu nam nikad ne ugasi. Tako da, mislim, ja nevjerovatno imam povjerenje u nju i ona nikad nije izdala, nijednu pogrešku nije napravila u svojoj, to je čača je na čelu Hrvatske države, samo normalno neke stvari mora, ono, zna ona to voditi kako treba. Ona nema pogreške. Hvala vam lijepa, Ivane. Evo, zahvaljujem na vašem današnjem javljenju. Lijepi vam pozdrav, šaljem u Kanfanaru. Ostanite i dalje s nama, sljedeći gledatelj već s nama. Pridružite, apsolutno nije guža u ovim trenucima. Čujemo vas? Dobar dan, da li se čujemo? Čujemo se, lijepi vam pozdrav, šaljem. Evo, šaljemo. Ovako, htio sam dajem podršku normalno predsjednici, kao prvo. I mislim da bi Sabor Plenković morao uvažavati njenu poruku. A ne da joj čita lekciju njonju koji je čak ni svi njegovi roditelji nije glasila za njega. I da na takav se način ohođe, to je sramota, bez obzira ako je ne voli, ali takav način ponašanje ne dolazi u obzir.
ona nema ovlasti i nije mi problem za nju, ali se bojim, ako netko drugi dođe, zato ne smijemo davati predsjedniku ovlasti veće, pa da ne bi samo inicijativno bio kao Trump, s njom nije problem, ali ne znamo za budućnost. Ali da bi predsjednik vlade morao isključivo uvažavati i uvesti na raspravu pametan prijedlog i bitan prijedlog. Sve ću vas lijepo pozdraviti. Hvala vam. Sve naše Hrvate i do slušanja. Hvala vam najljepše na javljanju. Ostanite i dalje uz nas. Pribilježila sam ovdje vašu podršku predsjednici. Ostanite i dalje s nama. Na 064 530 200 nam dolaze naši sljedeći gledatelji. Vremena još itekako imamo na raspolaganju kako bismo čuli vaše komentare. Puno je toga bilo o čemu ste govorili u proteklom tjednu, ali i onih tjedana tamo negdje prije. Bilo je tu i podrške predsjednici, bilo je tu čak i riječi i ljutnje, a evo ova svježija situacija kada su u pitanju predsjednice i premijer Plenković u vama je izazvala određene reakcije. Ima li predsjednica vašu podršku na 064 530 200? Dobar dan, dobro mi došli, slušamo vas. Dobar dan. Slušam. Evo, predsjednica naša ima našu podršku, to je naravno. Meni je ona jako dobro što radi zbog toga jer ide po Hrvatskoj, sluša glas naroda i nekako nešto što niko što sad nije rekao, gospođa Kolinda odlazi na utakmice. Znači, podržava sve naše nogometaše, rukometaše. Ja nisam nikad bila nijednoga ljevičara da je bilo nekoj utakmici i da je podržavao Hrvatsku reprezentaciju, bilo koju, ne? I to mi se jako sviđa. I trebala bi imati veće ovlasti i onda bi to bilo malo drugačije. Aha. Evo, hvala vam puno. Mnogi od vas spominju dakle, ove ovlasti i koliko bi bilo zapravo dobro kada bi predsjednica imala veće ovlasti. Što kaže naš sljedeći gledatelj? Dobar dan, dobrodošli. Čujemo li se? U programu ste. Dobar dan. A zar nije ovo? Dobar dan još jednom. Lijepi pozdrav vam šaljem. Poštovanje, dobra voditeljica ove dobre emisije. Hvala vam lijepa. Slušane, gledane, evo ja zovem iz Rijeke. Lijepi pozdrav. I punu podršku dajem našoj predsjednici. Ona je zaista pravi čovjek na pravome mjestu. Ali ona nema podršku u vladi. Nema ni podršku, nažalost, ni u ostalim, čak ni u ministrima. Ali to je to ta naša slika u našoj državi, kako mi možemo naprijed. Jer zaista, to je nevjerovatno, Slavonija nam se prazni. Ona reagira, ona je apelirala, ona je na vrijeme govorila. Svi nekako ustuknu i čak je napadaju oni koji bi je trebali i tekako da s njom surađuju. Evo, dala je i danas, sam pročitala da je njezin izvještaj o demografiji i sve to tako. Ja imam osjećaj da jednostavno kao da to neko sa ironijom gleda. Ona se zaista trudi. Šteta što ona nema veće ovlasti. To je ono najveće zlo. Ja mislim da bi ona puno toga napravila. I bilo bi nam puno bolje. Žao mi je. Hvala vam puno. Lijepi pozdrav. Hvala i vama. Voljenoj Slavoniji. Hvala vam najljepše na ovom javljanju. Lijepi pozdrav u Rijeku. Zaista evo veliki pozdrav u Rijeku koja je donijela našoj demokraciji zaista jedno veliko osvježenje jer puno je gledatelja koji nam se javljaju upravo iz toga kraja i to me posebno veseli, ma svi me veselite, ali evo nekakvi novi glasovi zaista su onako nešto što me čini radosnim i zapravo evo drago mi da ste se ohrabrili svi skupa i da imamo svakog dana nekog novog u našem eteru. Na 064 530 200 sljedeći gledatelj s nama. Dobar dan, dobrodošli. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Moja draga Teja je s nama. Dobro mi došli, Teja. Hvala lijepo i zahvaljujući tako dobroj voditeljici. Zato imamo puno novih članova naše vinkovačke obitelji. Hvala vam. Htjela sam prokomentirati ovo. Ne znam šta se događa s tim našim političarima koji su tako svesredno glasovali za Istanbulsku konvenciju, a imali smo tri premijera koji nijedan nije uspostavio normalan odnos našom predsjednicom. Pa zašto? Pa zato što je žena. Pa nije mi jasno zašto su toliko zagovarali tu Istanbulsku konvenciju, a boje se jedne žene.
To je moje mišljenje. Gospođa, naša predsjednica je previše jaka kao osoba, dominira, plijeni i to je ono što svim premijerima do sada, pa i sadašnjim, nažalost, smeta. Tužno je što premijer i predsjednica ne komuniciraju normalno, jer moraju znati da su isti ljudi birali i premijera i predsjednicu. Mislim da bi gospodin premijer to morao ipak malo shvatiti i više poštovati. Osim toga, pogledajte i doprinos medija. Kad se pojavi jedan Maras, stane na sred ceste, stotina novinara, ne znam, pojavi se ovaj političar, pojavi se gospodin Bernardić. Danas je naša predsjednica imala predstavljanje te svoje demografske demografskog programa. Ja sam to pratila. Bilo je nešto novinara, ali je bilo svega jedna ili dva pitanja. Nešto što je bitno toliko za Hrvatsku državu i o čem bi novinari trebali, koji su toliko eto, zainteresirani za boljitak hrvatskog naroda, trebali pisati i trebali sad staviti velike naslove o programu koji je. Oni praktički predsjednicu nisu ništa ni pitali. Prema tome, nažalost, to je slika našeg današnjeg života, a posebno, opet govorim, nek se ljute, posebno medija koji jednostavno žele da se njihov tiraž povećava samo ružnim stvarima, nabacujući se na predsjednicu, na premijera i tako dalje. Međutim, kad je nešto pozitivno, o tom ne pišu, to ih ne zanima. To je ono što je tužno. Pa ja se nadam da će konačno jednom doći majkom u vrijeme da se lijepo piše i o toj predsjednici. A nadam se da će gospodin premijer ipak malo razmisliti pa pružiti ruku našoj predsjednici upravo zbog onog što sam malo prije rekla. Mi smo svi za njih. Prema tome, on to ne smije zaboraviti. Evo. Na kraju, apsolutno podržavam našu predsjednicu i ja ću otvoreno reći, baš zato što je jaka, lijepa žena. Eto, to je ono, a to je ono što njima smeta. E, da. To je ono što nekad trnu u oku. Da, hvala vam lijepa, draga moja Teja. Drago mi da ste ljudi evo danas. Ljudi je ljubena gdje god stignu. Pa naši očito su naši političari nesretni. Ja nisam vidjela da je gospođu Obulje neko poljubio, da je gospođu ne znam koju ovu Divjakicu, tako, ali našu predsjednicu ljube i stari i mladi, to je ono što im smeta. I ja se nadam, bez obzira što komentiraju da je to njen predizborni početak, da će naša predsjednica unatoč njima svima biti još jedan mandat predsjednica. Lijep pozdrav. Hvala vam puno. Od srca vas pozdravljam i drago mi je ovo da ste danas prokomentirali ovu temu. Pa Osijek je danas jako Ma bez riječi sam danas. Pa da. Hvala velika lijepo. Pusa, drago i mi je. Vama također, bog. Evo, drago mi je da smo čuli još jedan komentar i posebice se radujemo ovom komentaru koji je došao od gospođe Te. Idemo mi odmah dalje na 064-530-200. 25 minuta je još pred nama u kojima možemo čuti vaše komentare vezane uz predsjednicu. Zapravo imali predsjednica vašu podršku, to želimo čuti. Glas hrvatskog naroda se itekako mora čuti. U posljednje vrijeme puno toga je bilo kroz za naše medije negativno što pisano, što se moglo čuti na račun predsjednice. Čujem vas, dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas. Gospođa Tatjana. Je li to moja gospođa Ljerka? Je. Moje lijep postovanje. Pozdrav. Hvala vam. Jeste dobro? Jesam, Bogu hvala, odlično. Dobro sam. Vidim da se lijepo smješkate i to nam je drago. Da, slušam vas. Moju potporu 100%. Samo što je dobro i rekla i gospođa prije ove gospođe, što je razgovarala, ima malo ovlasti. Ipak bi trebala imala neke ovlasti, a ipak bi ju trebali malo više neke i poštivati. Eto, toliko od mene. Lijep pozdrav. Hvala vam puno. Pjenkovačkoj vama, cijeloj obitelji i
vašoj obitelji također. Hvala vam puno, gospođo Ljerka. Evo vama i naravno sve pozdrave šaljemo u Požegu. A tko je sada s nama, saznaćemo za koji trenutak. Ako se ne varam, u Vukovaru smo ovim trenucima. Dobar dan. Jeste, jeste, voljeni Vukovar. Moje poštovanje, slušamo vas. Normalno da podržavam predsjednicu, sasvim normalno, to barem ja, a sad drugi mišljenja ima svak svoje. Ali znate šta, ona je jako sposobna, ali nema ona snage jer joj svi brane. Jednostavno su joj stali na nogu. To je ono što ne valja. A drugo, gospodin Plenković u predizbornoj kampanji je lijepo govorio o smanjenju PDV-a. Sve obećavaju, kao i gradonačelnici, znate. Svi oni nama obećavaju kule i gradove. Na kraju, di smo, tu smo. E zato kažem da predsjednica mora imati, ona je na broju jedan. A Plenković, gospodin Plenković, svaka čast, ja ga podržavam. Ali on je mora shvatiti da on nije predsjednik države. Predsjednik države je, znate vi šta je predsjednik države? Pa to ko vi gazda u kući. Evo, hvala vam lijepa. I vama, gospodo. I svima pozdrav našoj obitelji. Još jednom zahvaljujem na vašem javljanju. Prepisala sam ovdje vašu podršku našoj predsjednici. Do sada samo jedan vaš glas koji ne ide u korist našoj predsjednici. Na 064 530 200 pridružite nam se. Dobar dan, dobrodošli. E, Branko iz Požege, ja se čujemo. Ma kako ne, gospod Branko, dobro mi došli. Ponovno sam javljen, svega ću vas pohvaliti zato što demokratično, savršeno vodite ovu emisiju. Hvala vam. Nepristrani ste i to mi je, zato ćete dobiti puno veću gledanost. Ali sam zaboravio reći jednu bitnu stvar. Demografska obnova ne ide bez kompletno reformi koje su zatajile. A naši ministri sa premijerom nisu u stanju pokrenuti ni jednu, ali bez toga nema obnove. Oni obećavaju novca, novaca nema ako se ne naprave reforme. Silne uštede u svakom sektoru, svakom rajonu, tek onda se može govoriti o jednoj obnovi. Mojih četvrlo, unučad je otišlo van, cijelo avio ono što van prošle godine. Nekad su dali kao završenje kupnju stana, dobili su popust, a onda se familija povećala pa su trebali veći stan, morali su vratiti učešće. Tako da taj problem nije samo od danas, taj problem dugo traje, ali obećane su reforme, a od njih nema ni R. I dogod ne bude reforme se provele u svim sektorima, jer je vezano isključivo za dobrobit i za boljitak, kad ima posla da se može podići plaća, da ljudi budu zadovoljni i da mogu opsluživati svoju obitelj, onda neće ići van, a onda je moguće da će i demografska obnova ići na bolje. Još jednom, svim Hrvatima se dobro. Hvala vam najljepša. Ponavljam, bio sam u stranci prava, bio sam Kosovac, a mogu reći za dom spremni. Hvala vam lijepa na vašem javljanju kroz demokraciju. Slušamo sljedećeg gledatelja koji je sada s nama. Ostale veze su slobodne. Čujemo se? Čujemo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, iz Rijeke zovem. Lijepi pozdrav u Rijeku, još jednom danas, slušamo. Punu podršku našoj Grožičici. Dobro. Samo mislim da bi trebali malo naš sustav mijenjati, da ima malo više ovlasti. Da, evo to... Ona je malo prejaka lično za njih. Za pola po tim ministara i za gospodina Plenkovića, ona je prejaka lično za njih. I znate kako kažu, Hrvati može sve oprostiti, samo uspjeh ne. I zato oni nju kvoče. Ali ponu podršku ima od nas. Evo, zabilježila sam ovdje i ovu podršku. Hvala vam lijepa. Tako je rekla na gospodina, mi smo birali i nju i Plenkovića. I treba više malo sređivati. Ipak on ju treba malo uvažavati, iako je mlađa od njega, ali treba uvažavati. Kao jednu damu i predsjednica države. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama na vašem javljanju. Da 064 530 200...
Smješkam se sad na konto gospodin je rekao kako je predsjednica mlađa od premijera, kakav kompliment je dobila ovim trenucima, nije niti svjesna, ali se nadamo evo da će ova emisija također doći do nje i da će to sve skupa poslušati. Naime, evo sve ono što se do sad radilo i što smo mi činili kroz ovu našu emisiju, gdje god se predsjednica spominjala, dakle u nekakvom širem kontekstu i gdje je bila tema naših emisija, sve su te teme otišle i sve te emisije su otišle upravo k njoj. Idemo dalje. 064 530 200. Telefoni su potpuno otvoreni u ovim trenucima. Sve veze potpuno slobodne za vas. Danas razgovaramo na temu naše predsjednice. Ono što nekako ste u posljednje vrijeme i tekako isticali je bila zapravo jedna vaša, evo, i vaše nekakva pitanja i zapravo reakcija na sve ono što se događalo u medijima, dakle kada je došlo do ovih određenih trzavica između predsjednice i premijera, gdje se to dakle tako javno govorilo o tome, pa se o tome raspisali svi mogući mediji, pa sve društvene mreže su brojale o tome. Vi ste to nerijetko spominjali kroz naše emisije, bez obzira što o tome nije bila tema i što nije bilo govora. Pa danas evo razgovaramo upravo na tu temu. Ima li predsjednica vašu podršku? Za danas svi osim jednog, evo sad ne mogu prebrojati ovako na brzinu, ali samo jedan gledatelj danas je rekao kako se, evo kako nema predsjednica njegovu podršku, a svi ostali ste bili za to i svi podržavate predsjednicu, ali velika većina vas je zapravo jedan naglasak stavila na tome kako bi svi željeli da ima i veće, puno veće ovlasti predsjednica, ali u konačnici da evo suradnja mora biti zajednička i vlade i predsjednice kako bi dakle sve to u paketu se moglo odraditi, kako bi se moglo krenuti prema naprijed. Imamo gledatelja, veze su slobodne do 18:30 vremena još. Imamo, tko je s nama? Halo. Halo. Slavonski Brod. Ma lijepi pozdrav gospođo Ivanka u Slavonski Brod. E, baš Ivanka. Moje poštovanje, slušam vas. Dobro, faljan Isus i Marija. Uvijek faljan. Slušam. Dajem svoj glas svaki puta, to vi dobro znate, za našu predsjednicu. I za koga bi se volila, da ona može biti predsjednik i predsjednica, ja bi to volila. Ali tamo, aj budite vi predsjednik, a ona predsjednica. Evo, tako ćemo nekako. Ivanka, moja draga, hvala vam najljepša. Ja hoću da drugi isto dođu na red i ja vas pozdravljam lijepo. Sve vas pozdravljam u studiju, u režiji. Budite mi dobri, zdravi, veseli i tako dalje. Bog. E, to je tako dobro čuti. Hvala vam najljepša. Evo, zahvaljujem vam. Lijepi pozdrav u Slavonski Brod. Gospođo Ivanka, svako dobro vam želim. Sve telefonske veze su otvorene u ovim trenucima. Pridružite nam se. Sad je pravo vrijeme, nije gužo. A mi ćemo, evo, se skupa malo ubrzati. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Slušamo vas. Lijepi pozdrav. Tko je s nama? Ovdje Đakovo. Lijepi pozdrav u Đakovo. Slušamo vas. Ja podržavam našu predsjednicu. Dobro. Doviđenja. Hvala vam puno. Lijepi pozdrav još jednom u Đakovo. Gdje smo sada na našem sljedećem broju? Dobar dan, dobrodošli. Slušamo vas. Halo. Halo, dobar dan. Evo Marko. Slušam. Da li su ovi sigurni da će predsjednica naša dobiti drugi mandat? A šta velite, šta se može desiti? Mi dademo veće ovlasti i javi nam se Pupovac za predsjednika države. I šta smo onda napravili? Ili gospodina Mesića koji će biti kandidat SDP-a. E zato ja mislim to da ne bi trebalo nikad ovlasti mijenjati. Jer nismo sigurni koga ćemo dobiti. Evo, hvala vam. Zahvaljujem na vašem javljanju. Čuli smo i vaše promišljanje. Tko zna, možda se neko od naših gledatelja evo upravo osvrne i na sve ovo što ste vi rekli. Na 064 530 200 slušamo sljedećeg gledatelja. Dobar dan, dobrodošli. Čujemo li se? Dobar dan. Slušamo vas. Zovem iz Belišća. Lijepi pozdrav. I vama isto, gospođo Tatjana. Hvala vam. Evo, podržavam našu predsjednicu. Dobro. I
i čudim se da se to dešava, da ona nema ovlasti. Ona bi baš trebala imati ovlast nad svima njima. Mm-hmm. Da oni nju slušaju, a ne da ona sluša druge, jel? Mm-hmm. I tako da mi je to malo čudno, ali predsjednica je naša stvarno biser Hrvatske. Evo, jedan tako. Biser sam ovdje pripisala, hvala vam lijepa. Od srca pozdravljam vas i lijepi pozdravi u Belišće danas iz naše demokracije. 064 530 200. Danas progovaramo i govorimo o predsjednici i o tome što mislite o njoj, imali vašu podršku. A danas nam je u fokus ove cijele priče. Jel predstavila je dakle jedan program koji je dugo najavljivala u proteklom tjednu, pa je upravo to se skupa evo i dovelo do određenih trzavica između predsjednice i premijera. Na to ste vi reagirali već tada, a evo danas slušamo vas također po tom pitanju. Dobar dan, dobrodošli. Čujemo li se? Halo. Halo, dobar dan. Halo. Čujemo se u programu, ste? Dobar dan. Dobar dan. Halo. Recite. Halo, dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Morate utišati vaš televizor i onda ovako možemo do ne znam kad. Evo Požega zove. Slušam. Ja bi se osvrnula na ovog gospodina što je govorio za ovlasti predsjednice. Dobro, slušam. Pa bi ja tom gospodinu poručila kakvi bi mi Hrvati bili kada bi mi dopustili da Pupovac dobije te glasove ili recimo Mesić. Kaki bi mi bili ljudi normalni kad bi mi dopustili. Pa mi podržavamo predsjednicu, našu Kolindu, jer svijet je nema. Nema takve osobe. Ona je žena sa stavom, ona je majka sa srcem, osmijehom, isto kao i vi. Ima toplo srce. Vesela je, hrabra je, odlučna je i voli Hrvatsku, a mi Hrvati nećemo dopustiti niti Mesiću, niti Pupovcu, niti, a ovo ćemo sa gospodinom Plenkovićem, to će se oni već dogovoriti. Evo, hvala vam. Ja imam stvarno veliku, veliku hrabrost i držim da je predsjednica naj do sada. Evo, hvala vam lijepa. Puna podrška od Požege. Evo, zabilježila ovdje, još jednom pozdrav u Požegu. Danas zabilježila sam ovdje vašu podršku našoj predsjednici. Evo, štresnili ste me malo sa Mesićem. A prošlo je to, evo, u nekim onim prošlim vremenima. Kako bi bilo, nikad ne znamo. Na 064 530 200 telefonske veze su nam potpuno otvorene. Vremena još imamo i tekako u našoj današnjoj demokraciji. Prema tome svi ste dobro došli. Danas razgovaramo o podršci predsjednici. Svi gledatelji, evo, uspjela sam prebrojati. Do sada 32 vaša glasa idu na račun podrške predsjednice. Samo jedan gledatelj se javio koji ne podržava predsjednicu. Želimo čuti vaše promišljenje. Bilo podrška, ne podrška, moramo vas čuti. Evo, saznati na koji način promišljate, je li tu došlo do kakvih određenih promjena, je li možda bilo kakvih razočaranja, šta god. Želimo vas čuti na broj našeg telefona. Imamo već nekog na vezi, ostale telefonske veze su potpuno slobodne, a vremena imamo još. Dobar dan, dobrodošli. Halo, čujemo vas. Tko nam je u studiju? Halo, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan vam želim. Dobar dan, zovem iz Našica. Lijepi pozdrav. Imala sam priliku upoznat našu predsjednicu, pošto je bila naš gost. Uh-huh. Jedna preljepa, divna osoba. Svi smo se iznenadili, jer na televiziji sasvim drugčije nam djeluje, strogo onako, ali je predivna. Uh-huh. Naš glas iz Našica će nas imat ohoho. Uh-huh. Tako da sve ovi okolo što pričaju, kakvi Mesići, kakvi Pupovci, kakav Plenković,
predsjednica nam je na prvom mjestu. I naš glas iz Našica bit će nas malo više, a pogotovo mi žene. Jer smo se iznenadili. Preljepa, prezgodna i jako dobra. Moj pozdrav iz Našica. Evo, hvala vam lijepa. Konačno podrška žene koje daju ženama. Podršku, to je posebno lijepo čuti. To veseli. I evo, samo tako trebamo misliti jedna na drugu. Na 064-530-200 sad ćemo mi malo odlutati mislima, ali će nas naša Dragica vratiti u ove misli kada govorimo o predsjednici. Dragica je s nama danas u studiju i za koji trenutak ćemo čuti i glas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, gospođa Tatjana. Lijepi pozdrav vam šaljem. Dragica iz Marije Bistrice. Slušamo vas, dobrodošli. Morala sam se javiti na ovo vaše pitanje, s obzirom da je predsjednica od prvog momenta moja, ja je obožavam jednostavno. A što se tiče kritika što je daju da je ona seli ured iz, po čitavoj našoj lijepoj domovini, to su samo zavidnici. Jedan predsjednik mora biti blizu naroda i ona to super čini. Puna podrška moje obitelji i meni, našoj predsjednici. Toliko za danas. Svako dobro, lijepe pozdrave. Hvala vam puno. Evo, zadovoljstvo mi je, dragice, što ste nam se i danas uključili. Idemo sljedećem gledatelju odmah. Lijepi pozdrav još jednom. A tko je sada s nama u programu? Čujemo li se? Halo, dobar dan. Dobar dan, Osijek ovdje. Lijepi pozdrav u Osijek, slušam vas. I ja vas lijepo pozdravljam i sve u režiji i dajem potpunoma podršku vašoj i našoj predsjednici. Da je takvi predsjednica ili predsjednika, bilo bi sigurno bolje u Hrvatskoj nego što je do sada. I hvala vam lijepo. Hvala i vama na vašem javljanju. Evo, svako dobro vam želim. Osijek danas u istinu i tekako aktivan. I Osijek i Požega i Rijeka. Onako nekako baš danas prednjače. Slušamo sljedećeg gledatelja koji je s nama. Dobar dan, dobrodošli. Ovdje smo ostali bez gledatelja. Pokušat ćemo sa drugom telefonskom vezom koja je potpuno slobodna. Vremena još i tekako imamo. Slušam vas. Ovdje su Vinkovci. Lijepi pozdrav u Vinkovce. Slušam vas. Podržavam našu predsjednicu. Dobro. Potpuno. To je to. Hvala vam lijepa. Evo, zahvaljujem. Pribilježila sam ovdje još jednu podršku predsjednici i moj pozdrav u moje Vinkovce. Hvala vam lijepa. Na 064-530-200 imamo još dovoljno vremena pred nama. Ukoliko ubrzamo ritam, još možemo itekako puno komentara vaših čuti. Ili podrške ili ne podrške našoj predsjednici. 064-530-200. Otvorena veza. Dobar dan, slušam vas. Dobar dan. Slušamo, dobro mi došli. Kako ste? Dobro, tko je s nama? To je jedna majka poginulog branitelja. Gospođo, dobar dan, dobro mi došli. Iz Osijeka zovem. Pozdrav. Drugi mi je bio isto ranjen, a preživio je i vratio se nazad. Na željeznicu nije tražio povlaštenje. Međutim, ja bi ovako napravila. Kad su pobjedili Srbiju, trebali su lijepo otići na naše i sve ih pozatvarati. Kad su znali, sve su znali. Da su ih pokrali tu Hrvatsku. A ja normalno da glasujem za predsjednicu. A da su pametni Hrvati. Da bi samo glasali, bolesna sam, za predsjednicu, a ove druge sve listiće Plenkovića, Mesića, ja ovog, sve druge precrtali da niko ništa ne može napraviti osim predsjednice. Evo, hvala vam lijepa na javljanju. Zahvaljujem na vašem javljanju, zahvaljujem na komentaru. Predsjednica očito ima izuzetno jaku podršku evo naših gledatelja koji se ovdje javljaju. Vama zahvaljujem na komentaru kroz ovu emisiju. Idemo poslušati odmah sljedeće gledatelji kako bi evo do kraja emisije što vas više prošlo kroz eter. Veze su otvorene, pridružite se. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, gospođa Tatjana. Slušamo vas. Slušamo se. Čujemo se. Ivan iz Podrevine. Lijepi pozdrav, gospodin Ivane. Slušam vas. Pa potpuna podrška našoj predsjednici, jel?
moramo biti mi Hrvati ponosni na nju. Mm-hmm. Nije samo u ljepoti problem, nego je ovaj pitanje što je najljepša, mm-hmm. najbolja političarka, najrazumnija, sluša glas naroda i kreće se. Ja vjerujem da bi gospodin pokojni predsjednik Tuđman bio sretan da, mm-hmm. da vidi da neko nasljeđuje njega, ne? I a dalje što da pričati. Puna podrška o svemu i lijepi pozdrav još jedan put. Hvala, hvala vam lijepa, Ivane, na ovom javljanju. Pozdrav u Podravinu iz naše demokracije. Ovdje iz srca Slavonije. Hvala vam lijepa na tome. Sljedeći gledatelj je već s nama. Saslušajmo još pokoj komentar. Je li ovdje podrška ili ne podrška predsjednici? Saznaćemo za koji trenutak. Dobar dan, dobrodošli. Je li gotovo? Slušamo vas. Gospođa Tatjana. Slušam. Dobar dan. Dobar dan vam želim. Ovdje je Osijek. Pozdrav u Osijek i još jednom. Našu dragu kraljicu, zna se koga. Zapisala ovdje. Je. I to je majka domovine, jedina jedincata na svijetu. Hvala vam puno. I gospođo Tatjana, puno lijepih pozdrava svim Hrvatima, cijelom u cijelom svijetu gdje se nalaze. Hvala vam na tome. Hvala vam lijepa. Evo, ja vjerujem da su svi ovi pozdravi došli do svakog onog hrvatskog čovjeka, ma gdje god se nalazi tako u ovom je, trenutku. Tako je. Hvala vam puno. Još jednom pozdrav u Osijek. Danas Osijek zaista hvala, na nogama što se tiče demokracije. Slušam. Mogu još malo da uđem u eter. Samo slušate, da u eteru ste. Halo. Eto. Halo. Halo, u eteru ste mi. Dobro mi došli. Hvala još jednom. Dobar večer. Cijenjena voditeljica, ovako. Ponovo iz Rijeke i imam jednu poruku. Bilo bi dobro da vlada čuje ovo kompletno sa Plenkovićem na čelu. Koliko narod želi jedinstvo. Mm. Da održimo u ovoj našoj prelijepoj domovini. Vratit ćemo tako našu mladost. Kad znaju da imaju doći, jer ih svi volimo. Mm-hmm. Daj neka oni jednostavno se dogovore, jer složna braća kuću grade. To je filozofija naših starih, jel tako? A bi volila, tako bi volila kad bi ovo čuli i vlada, i predsjednica, i svi koji... Da vide koliko narod želi to da se udruže u snagama. Pozdrav najljepši Vinkovcima i Osijeku. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Zahvaljujem se. Evo. I s ovom lijepom porukom smo zapravo došli do kraja jedne demokracije. Zahvaljujem se svima koji ste se danas uključili. Naravno, na ovu temu se možemo nadovezati i u sutrašnjoj emisiji. Ali kao što reče gospođa, evo, nekako iz cijele ove današnje priče je proistekla upravo ta jedna poruka koliko zapravo vapimo za tim jednim zajedništvom. I ajmo nekako u tome smjeru i tako promišljati. Nadam se i evo da ćemo onako biti mudri i pametni. Sigurno sam u ovim trenucima da se mnogi sada neće složiti sa ovim mojim mislima i moramo sada onako dublje malo zagrebati po cijeloj toj priči, ali razmišljam o onom zajedništvu koje smo imali u onim trenucima, dakle kada se stvarala ova zemlja, kada se stvarala Hrvatska. Poštovani gledatelji, nastavit ćemo sutra, već sutra u 17 sati, ako Bog da, do tada ostanite mi zdravi, ostanite mi dobri i veseli, ostanite uz program Plave Vinkovačke. Svako dobro vam želim. Laka vam noć.